Bog bijelo pravi, evo sad ću odgovoriti na vaše pitanja koje ste ostavili na društvenim mrežama. Što ti se najviše sviđa o momčadi Osijeka? Pa imao puno stvari baš koje mi se sviđa. Prvo ko prvo, dobar smo tim. I moram reći, kvalitetan tim i mislim da to, kako stojimo na tabeli, da je to odraz onoga što radimo na treningu. Tako da baš sam zadovoljan kako izgledamo, ali sam siguran da možemo mi to još bolje i bit će bolje u narednim utakmicama, to sam siguran. Kako si se osjećao u klubu prva dva ili tri dana kad si došao? Pa prvo da kažem da sam prvi dva, tri dana bio baš umoran. Bio mi je direkt put iz Poljske, 1200 km i odmah liječnički pregled i potpis ugovora, tako da sam baš bio umoran, a u samoj svačionici sam se već od početka osjećao dobro, tako da nije bilo tu ništa sporno. Da li si vidio novi stadion izgradnji ili da li možeš uopće zamisliti Rudnicu ili atmosferu koja će se dogoditi na novom stadionu? Da, svakako vidio sam stadion već 2-3 puta, svaki dan se skoro vozim tamo mimo i vidim kako se gradi. A za Rudnicu siguran sam kad će biti stadion otvoren da će, kad će biti naša prva utakmica, da ćemo stadion napuniti. Ako bi još dobili onu utakmicu, ja mislim da bi to bilo baš savršeno. Znaš li šta spaja Maribor i Osijek? Znam, te je reka Drava, tako da izgleda da me ta Drava prati kroz cijelu moju karijeru i ništa, ja se osjećam dobro kod Drave, tako da neka samo tako ostane. Gdje si započeo nogometnu karijeru? Nogometnu karijeru sam započeo tamo kod sebe, 10 km iz mog sela. Zove se Križevci, tamo sam počeo sa 7 ili 8 godina, čini mi se, i bio sam tamo 4 ili 5 godina, onda prešao Muru. Najdraži trenutak ove sezone? Pa mislim da je svima jasno da je najdraži trenutak bio kad smo dobili Dinamo 2-0. Mislim da smo odigrali jednu vrlo dobru utakmicu, tako da smo zaslužili ona 3 boda i to mi je nekako najviše ostalo u spominu. Luka Dončić ili Bojan Bogdanović? Luka Dončić. Najdraži film? Ma nije mi najdraži film, nego mi je serija najdraža i to je Game of Thrones. Sada je već odigrao dovoljna utakmica za Osijek da može usporediti kvalitetu nogometa s onom u Poljskoj, pa eto onda gdje se igra kvalitetnije. Pa ja sam već nekoliko puta rekao da se ovdje igra kvalitetnije, više su ekipe taktički sređene i bolje se stoji na terenu nego u Poljskoj. U Poljskoj je više ono gore-dole, ako gledamo drugo poluvrijeme, baš je teško tamo igrati, moraš biti baš spreman. Tako da kvalitetni fudbal mislim da se igra tu u Hrvatskoj ligi. Što misliš o hrvatskoj reprezentaciji i koliko Slovenija može napraviti u grupi s Hrvatskom za kvalifikacije na svjetsko prvenstvo? Pa što mislim o Hrvatskoj, to sam isto već puno puta rekao. Hrvatska, znamo da je bila druga na svijetu i kakva je to reprezentacija, kakav izbor igrača ima, tako da mogu kazati sve najbolje samo reprezentaciji. A kakve su šanse naše, ne znam, teško je to već sada govoriti o ovome. Najbolje će se vidjeti kad ćemo igrati zajedno, mislim da igram već prvu utakmicu kod nas u Sloveniji, tako da tu će se vidjeti šta možemo napraviti. Najdraži sportaš koji se ne bavi nogometom? Ma, Luka Dončić, evo, iz prve ruke. Voliš li dugo spavati? Ne, nikako. Rano se budim svako jutro. Imaš li psa ili mačku i kako se zove? Imam psa engleskog bulldoga, zapravo je curica i zove se Riri. Čuvaš li sve medalje koje su svoje kad si bio mlađi, koliko ih imaš? Naravno da je čuvam, ali mogu reći da to moja cura više manje sve vodi u tom računa, tako da koliko ih je tačno, ne bi znao, sigurno ih još puno imam sa škole i sve, tako da imaju sigurno preko 20. Aplikacija na mobitelu koju najčešće koristiš, a da to nisu Facebook i Instagram? Ma nema, evo neka igrica koju igram, ako je sad ova aplikacija, tako da ne znam, osim Instagrama i Facebooka, inače nema ništa drugo. Jer teže igrati ili gledati svoju ekipu? Teže je gledati, 100%. Evo, hvala za pitanje i sve bolje za blagdane i nadam se da ćemo na kraju sezone završiti tamo gdje svi to želimo. Znači na prvo mjesto. Hvala.